Kao što je lijepo početkom studenog kada se obilježava oslobađanje Kupresa, tako je teško sjećanjem se vratiti dvije godine ranije kada je pao u jedno od većih bitaka rata u Bosni i Hercegovini. Kupres je uvijek bio strateški važan, pa i te 92. godine kada je, kao i sada, pao travanjski snijeg. Kupresacima u pomoć su pristigli Hrvati iz drugih krajeva, teške bitke, životom je platilo njih 160. 3. travnja izbio sukob između srpskih snaga kroz JNA te kupreške bojne HVO-a, 13. bojne HOS-a, dragovoljaca ZNG-a i ostalih branitelja iz Tomislavgrada, Bugojna, Uskoplja, Livna, Posuše, Gruda, Vukovara, sveukupno njih 2500. Tada još nespremni za brojnijeg i opremljenijeg neprijatelja, obranu su uspijevali držati tjedan dana, ali Hrvati su pokazali da neće lako dati svoja ognjišta. Odgovor hrvatskog naroda na ugrozu koja ga tretira u vojnom i političkom smislu izlazi na Kupreško polje da stavi do znanja neprijateljskim snagama da ćemo se boriti i da smo spremni na svaku žrtvu da obranimo naše svetinje. I Kupreška bitka 92. krvava bitka. Znalo se da je zauzimanje Kupreške visoravni opasno za sva okolna mjesta, pa i Republiku Hrvatsku. Povjesničari analiziraju događaje, sudionici ih prepričavaju okupljeni oko novog spomenika. Pečat na te dane nije moguće staviti sve dok se traga za nestalima. Mi ovih dana obilježavamo dvije značajne obljetnice. Jedna je obljetnica koju slavimo dan osnivanja HVO-a, osnivanja vojske koja je faktički spasila ovaj kraj. I nažalost ovaj tužni dan pada Kupresa, a koliko je bilo bitno da sačuvamo ovu ključnu točku, ta Kupreška vrata, naš Kupres, to je se pokazalo poslije kroz sve vrijeme Domovinskog rata i nastojanja da vratimo ove prostore pod naš nadzor, jer ko vlada Kupresom, znači vlada i ovim krajem, i to je znači onaj jedan dio gdje smo mi uspjeli 94. da ipak vratimo ovo pod naš nadzor, što je rezultiralo poslije i svim drugim akcijama oslobađanja, pa sve na kraju do konačnice rješavanja Oluje. Većina žena i djece je tada moralo bježati i svoje najbliže ostavljaju s pitanjem hoće li ih opet vidjeti. Nadi Bagarić je rat odnio ne samo supruga, nego i druge članove šire obitelji, ali dan povratka kući je dočekala. Ja se sjećam živo onog dana kad sam imala priliku doći na Kupres nakon oslobođenja i uvijek se sjećam poruke svoje kćeri koja je rekla: mama, idi tamo i nađi grob našeg tate. Ta rečenica njena mi nikada neće nestati, uvijek će ostati u jednom sjećanju, a isto tako i ostat će kao nada da naša djeca neće zaboraviti žrtvu svojih roditelja, svojih očeva, djedova, baka. Danas su borbe drugačije, kako sačuvati zdravlje, kako organizirati društveni život. Za aktualnog načelnika i samog pripadnika HVO-a godine su brzo prošle, ali sjećanja su još itekako živa. Imamo danas ovo što imamo. Imamo slobodan Kupres, imamo ono zašto su mnogi sanjali koji i mnogi su to doživjeli, nažalost, evo mnogi i nisu. Sjećanja se, kao što sam rekao, svježa, bez obzira koliko je to prošlo vremena, ali evo iduće godine imamo 30. obljetnicu i ja se nadam da ćemo i taj dan doživjeti, pa evo i na taj dan ćemo vjerojatno obilježiti na način na koji to dostoji jednoj obljetnici. Taj razvoj događaja iz travnja 92. bio je orijentir svim stranama u ratu za buduće akcije. Kombinacija loših vremenskih uvjeta, specifičnog reljefa, kobni su bili tih dana. Kako u ratu, tako i u miru, upućuju se pozivi da se uči iz vlastitih grešaka za bolje sutra.